Lepoglavska spojnica, željeznička pruga koja povezuje Lepoglavu i Krapinu u sklopu koridora Čakovec-Varaždin-Lepoglava-Krapina-Zabok-Zagreb, prometna je poveznica od strateškog značaja ne samo za razvoj sjevera Hrvatske, već i od državnog interesa, jer najkraćim putom spaja Beč sa Zagrebom i Lukom Rijekom. Planira se modernizacija cijelog prometnog pravca, uključujući vrlo zahtjevnu dionicu od Golubovca do Lepoglave, gdje bi više od polovice trase bilo u tunelu i na vijeduktima. Modernizacija od Zaprešića do Zaboka koja je već u tijeku, zatim modernizacija Zabok-Krapina, izgradnja spoja pruge kojeg sada nemamo između Krapine i Lepoglave i modernizacija od Lepoglave do Čakovca, znači preko Varaždina. Modernizacija podrazumijeva dakle dizanje brzine, podrazumijeva izgradnju novih signalno-sigurnosnih uređaja i elektrifikaciju. Tu je izgradnja dva kolodvora na novoj trasi i tako dalje. Mislim, ima tu niz jedan detalja i poboljšanja koja se rade zato da bi se u konačnici ostvario cilj, a to je putovanje do Zagreba iz Varaždina za nekakvih 50 minuta. Lepoglavska spojnica izuzetno je važna za razvoj integriranog putničkog i intermodalnog teretnog prijevoza. Pa mi smatramo da ova priča Lepoglavske spojnice je jako dobra prilika i šansa za ove tri županije da se puno bolje povežu sa Zagrebačkom županijom, sa gradom Zagrebom, da se puno bolje povežu sa susjednim zemljama s kojima inače prirodno poslujemo i da se približi jadranskim lukama koje mogu doista biti korisne i svim ostalim gospodarstvenicima koji žive i rade u ove tri županije. Na sjeveru Hrvatske trenutno željeznicom putuje oko 2 milijuna ljudi godišnje, a nakon završetka nove pruge očekuje se oko 12 milijuna putnika. Dakle, danas od Čakovca do Zagreba da putujete vlakom treba vam 2 sata i 40 minuta. U 21. stoljeću u jednoj zemlji koja je članica Europske unije mislim da je svakome jasno da to nije baš niti dobro, niti ne služi razvoju jedne regije, potentne regije kao što je sjever Hrvatske. Dakle, ovim projektom 40 minuta će se utrošiti vrijeme od recimo Varaždina do Zagreba, 50 minuta od Čakovca do Zagreba, odnosno nešto više od sat vremena od Kotoribe i želja je u svrhu razvoja gospodarstva, razvoja turizma, sigurnosti prometa, zaštite okoliša, da taj projekt čim prije bude u funkciji svim građanima, jer na taj način i Međimurska županija, ali i cijeli hrvatski sjever dobiva u jednom potpuno drugom značaju što se tiče konkurentnosti. Realizacijom ovog projekta vrijednog 400 milijuna eura bitno će se povećati gospodarski potencijal Hrvatske. Na svako ulaganje u javni prijevoz ovakve vrste povrat je otprilike 4 puta veći, dakle to je snažno ulaganje u budućnost Hrvatske, ne samo u povezivanje Varaždinske i Međimurske regije u urbani prsten i urbani prostor Zagreba, nego i u povezivanje sa cjelinom europskog prostora, dakle Beč Prag. Taj projekt 250 milijuna investicije predviđa u Varaždinskoj županiji, dakle veći dio tog projekta se odvija ovdje. 60 km tog projekta trebali realizirati. 17 km je nove pruge. Nikad u Hrvatskoj mi ovaj sad novu prugu nismo vidjeli. Izrada dokumentacije očekuje se do ljeta iduće godine, nakon čega će se projekt prijaviti na fondove Europske unije, a potom slijedi projektiranje.